Kategorija Trgovac godine. Spar Hrvatska. Spar Hrvatska ostvario je u 2018. godini bruto promet veći od 5,1 milijardu kuna, što je više od 20% rasta u odnosu na godinu ranije. U tvrtki ističu kako su s takvim rezultatom drugu godinu zaredom najbrže rastući trgovac među trgovačkim lancima prehranom na hrvatskom tržištu. Početkom 2018. godine Spar Hrvatska imao je 103 prodajna mjesta. Lani je nastavio sa širenjem prodajne mreže otvaranjem dva Interspar hipermarketa u Rijeci, te je nakon preuzimanja istarskih bilinih lokacija u Puli i Poreču otvorio nove filijale u Umagu i Labinu i time nastavio snažnu ekspanziju u Istri. Spar je posebno ponosan na svoje zadnje otvorenje u Splitu, u samoj povijesnoj jezgri, u maloj Papalićevoj palači u kojoj su sačuvani antički stupovi. Povodom otvorenja ove prodavaonice, Spar je donirao sredstva restauratorskom zavodu u Splitu, kojima je obnovljen dio Dioklecijanove palače. Uz još dva otvorenja u Zagrebu i Rijeci, Spar je u 2018. godini ukupno investirao više od 300 milijuna kuna. Također, obnovljena su i dva Spar supermarketa, jedan u Karlovcu i jedan u Novoj Gorici, u što je uloženo oko 35 milijuna kuna. Spar je tako do kraja 2018. dosegnuo 110 prodajnih mjesta i 4500 djelatnika. Uz to, hrvatski su proizvođači putem Spara izvezli proizvode u vrijednosti većoj od pola milijarde kuna, što je rast od 12% u odnosu na godinu ranije, i to u Austriju, Mađarsku, Sloveniju i Italiju, odnosno u zemlje u kojima posluje Spar Austrija. Kakav je to osjećaj? Fenomenalan. Pogotovo činjenica da je to druga godina za redom, da smo dobili ovu prestižnu nagradu. I to je nagrada ne samo nas ovdje, nego svih 4.500 zaposlenika Spara, koji su prošle godine napravili promet od 5 milijardi i 100 milijuna kuna. Pa nama je to potvrda našeg godišnjeg rada. Znači, prošle godine mi smo došli prvi puta, smo se i prijavili prošle godine i u pravilu nismo niti znali što nas očekuje i što to uopće je. I onda, naravno, i ove godine svoje neke rezultate koje smo ostvarili i vidjeli mogućnost, i to je jednostavno definitivno velika, velika potvrda. I kad smo donijeli ovu košaricu prošle godine, to se sjećam, cijela firma je gorila. Ovoga što se tiče naše nagrade i ovog velikog priznanja.